Dobro, ajmo redom. Dakle, vezano za ovaj dio, da su kolegice i kolege iz SDP-a znale nešto što nisu smjele znati i da su to koristile u raspravi na način na koji nisu smjeli koristiti, postoji transkript i videozapis sjednice i Odbora za obranu i sjednice Hrvatskoga sabora. Prva koja je to izrekla je kolegica Selak Raspudić, koju je kasnije kolegica Sabina Glasovac napala, gdje je čak morao intervenirati i predsjednik Hrvatskoga sabora sa pauzom da ne bi došlo do fizičkog obračuna. Drugo što ste me pitali, tko je izjavio, da smo izjavili da je predsjednik Republike govorio javnosti klasificirani podatak. Pa to je izašlo danas na N1 televiziji da je kolega Arsen Bauk danas rekao. Dakle, ja prenosim riječi kolege Bauka, koji je vrlo eksplicitno, vrlo javno izrekao da je predsjednik Republike govorio o deklasificiranom podatku. Tako da mi smo kriva adresa, trebali ste njega pitati danas. A poduzet će, gledajte, mi moramo isto biti svjesni, jer očito da neki dijelovi vlasti u Republici Hrvatskoj nisu svjesni. Pa onda imamo kršenje Ustava u parlamentarnim izborima gdje predsjednik Republike odlazi u stranku jednu, odlazi na glavni odbor i kaže ja ću biti vaš kandidat za premijera. Onda imamo nasrtaj na Hrvatski sabor gdje se zabranjuje načelniku stožera da dođe na sjednicu odbora, da ne pričamo što je bilo vezano, iako sada imamo ispitivanja za ustavne suce, kakav je bio nasrtaj na Ustavni sud, pa do toga da ga se treba ukinuti, da ne pričamo o državnom odvjetništvu i tako dalje i tako dalje. Dakle, konstantno imamo napade na sve institucije i druge grane vladavine prava. Za razliku od njih, Hrvatska demokratska zajednica uvijek, i kada je bio izbor predsjednika Vrhovnog suda, i kada se biraju pučki pravobranitelji, i kada se bira i glavni državni odvjetnik, i kada danas odlučujemo o budućim sucima Ustavnog suda, poštuje Ustav i zakon. Tako i ovaj put ćemo. Nismo mi, saborski zastupnici, ni Hrvatska demokratska zajednica, nadležni da provodimo istražne radnje, izvide ili kaznene progone za one stvari koje su vrlo jasno izrečene u medijskom prostoru i za koje postoje dokazi. Ja vjerujem da će sukladno, dakle, ovome institucije koje su za to zadužene vam dati i odgovor.